Naš moto i misija je da inspiriramo i uputimo. Dolazimo do odgovora na pitanje kako od ničega napraviti nešto. Formula je poprilično jednostavna. U teoriji izgleda ovako. Ideja plus inspiracija jednako je početak nečega nevjerovatno. Ideja i mašta su prvi sastojak ove formule. Ideja i mašta nisu opipljivi. Ne postoje u stvarnom svijetu. Tako da ne možemo reći da oni predstavljaju nešto. Ideja mora biti toliko jaka da vam se čini da je opipljiva, a mašta može svašta. Što ako je mašta toliko jasna da vidiš svoju ideju kao realiziranu stvarnost? Da se možeš vidjeti ili zamisliti kako uživaš u plodovima svoga rada. Naprimjer, imali ste nekakav projekt, gradnju, uređenje prostorije, automobil, ideju kako nešto napraviti da ste skoro mogli vidjeti kako to izgleda.